Škola u kojoj se čuje i moj glas, a moje se mišljenje uvažava i poštuje. Mjesto gdje učim, gdje se osjećam dobro i sigurno. Profesori su otvoreni, dostupni i razumljivi. Mjesto nulte stope tolerancije nasilja. Gdje se potiču vrline, kreativnost i nadahnuće. Mjesto gdje sudjelovanje u Erasmus Youth projektu upoznajemo druge kulture. Promiče se društveno, osjetljivo i odgovorno gospodarstvo. Učim aktivno i stvaram svoj svijet u suradnji s odraslima. Preuzimamo odgovornost za sebe i svoje odluke. Mjesto gdje brinemo jedni o drugima. Uključujemo se u volontiranje i brigu o okolišu. Vjeruj u sebe, oboji svijet svojom prisutnošću. Oboji svijet šarenim bojama tolerancije.